Bog je naš Otac, Bog nas ljubi, Bog nam je blizu, On nas promatra, On nas je stvorio iz svoje neizmjerne ljubavi. I Bog je naš Otac koji ima plan sa svakim od nas. Znači, Bog me ljubi, prihvaća me onakvim kakav ja jesam. Međutim, odmah se postavlja pitanje, zašto ja ne ljubim Boga? Bog mene ljubi, blizu mi je. Zašto ja Boga ne ljubim? Zašto ga ne prihvaćam? Zašto nisam s njime povezan? Zbog grijeha. Grijeh stoji između Boga i nas. Znamo, evo, kaže prva Božja zapovijed, ja sam Gospodin, Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova uz mene. Evo, kad mi kršimo tu prvu Božju zapovijed? Ako ti u životu bilo što ispred Boga važnije je od Boga, to je grijeh protiv prve Božje zapovijedi. To može biti sport, karijera, posao, hobi, ribolov, lov, novac. Ako ti je bilo što ispred Gospodina, to je grijeh. Zatim, vjerovati u sudbinu, u bioenergiju, odlaziti iscijeliteljima, na reiki, raznim travarima, čarobnjacima, onima koji gataju, koji bajaju, ići hođama po zapise, čitati horoskope, baviti se astrologijom. Kaže u Svetom pismu, Bog to najviše mrzi. I Židovi su stradavali u prošlosti, ako čitate Sveto pismo, upravo zbog toga. Jer su se okrenuli od Boga Oca, od njegove ljubavi i počeli su kaditi demonima, drugim bogovima, prinositi svoje žrtve. Žalosno je da naš svijet traži sreću često u smeću. I onda se čude, onda se pitaju, pa zašto mu u životu ne ide dobro? Zašto nemam posla? Zašto nisam se oženio? Nemam djecu? Zašto imam poteškoća u životu, zašto mi u životu ne ide, pa to je jedan od razloga i najviše i bolesti puno dolazi zbog toga kad se okrenemo okultnim stvarima, ne daj Bože zazivati demone, zle duhove, tražiti pomoć od onoga što nije Bog. To je druga Božja zapovijed, nemoj spominjati ime Božje uzavut. Evo, sama riječ kaže, kaže u starom zavjetu je bila je smrtna kazna za čovjeka koji bi opsovao Boga. Znači, jesi li psovao Boga, crkvu? Jesi se zaklinjao Bogu? To je isti grijeh, teški grijeh. Govorio Bog me. Ili jesi li opomenuo čovjeka koji psuje kraj tebe, koji se zaklinje Bogu? U društvu, u restoranu negdje. Ako nisi, i tebi je grijeh. Jer si ti na taj način sudjelovao u grijehu, to je grijeh propust, što ga nisu opomenuo. Dakle, vrijeđanje Gospodina, imena Božjega, spominjanje imena Božjega svojim ustima. Kažu da đavao vrijeđa Boga preko ljudi. Spomeni se da svetkuješ dan Gospodnji. Jesi li dolazio na svete mise? Dakle, crkva nam je propisala svake nedjelje i svetkovinu smo dužni dolaziti i slaviti svete mise. Ako ste katolici, onda to trebate obdržavati. Ako niste, ako ste pogani, onda ne morate. Jesi li radio nedjelju, klao svinje, išao sjeći tuđu šumu ili svoju možda, ili išao na putovanje, na jedan put moram putovati nedjeljom, ne mogu doći na misu. Jer nedjelja je dan Gospodnji. Ima u Starom Zavjetu jedan primjer. Jedan je čovjek otišao na dan Gospodnji, otišao je skupljati drva po šumi. A to je bilo zabranjeno nedjeljom. Jer to je dan posvećen Gospodnju. I što se dogodilo? Tamo su ga neki uhvatili, prijavili su ga Mojsiju, pitaju Mojsija što ćemo s tim čovjekom. Kaže, moram se
porazgovarati s Bogom, s Jahvom, da vidim što će Bog reći. I kad je Bog, to kaže Bog njima, ne, izvedite ga izvan grada i neka ga cijela zajednica kamenuje. Jer je prekršio dan Gospodnji. Dakle, nedjelja je dan nerada, nedjeljanja. Bog nam je dao nedjelju da budemo s njime, da budemo sa svojim obitelji. Ako Bogu posvetite jedan dan barem, dadnete njemu, onda će on vas blagosloviti u 6 dana. Bićete blagoslovljeni u 6 dana. Zato je raditi nedjeljom svetkovnama, to je teški grijeh. Tako kaže katekizam katoličke crkve, to je Božja zapovijed. Poštuj oca svoga, svoju majku, da dugo živiš i da ti dobro bude na zemlji. Evo, ako budeš poštivao svoga oca, svoju majku, dugo će živjeti, a ne možeš živjeti dugo ako nisi zdrav. Dakle, bit ćeš zdrav, bit ćeš blagoslovljen. Zato si dužan poštivati svoje roditelje, pobrinuti se za njih, biti s njima, pomoći ih, ne ogovarati roditelje, ne klevetati roditelje, poštivati autoritet. Da dugo živiš i da ti dobro bude na zemlji. Ne ubij, to je 5. Božja zapovijed. Ubiti čovjeka, to je teški grijeh. Ali možemo ubiti i riječima, govoriti drugima, majmune, vraže, glupane, kako si glup, nikad ništa od tebe, da Bog da bilo ovo, da Bog da ono. Mi ubijemo, ljude ubijamo riječima. To je jako opasno. Ubijati svoje tijelo alkoholom, pretjeranjem, pušenjem, drogom. Postoji ubojstvo u nerođeni, u pobačaju. To je grijeh koji vapije u nebo. Kako ćemo biti blagoslovljeni, a ubijamo svoju vlastitu djecu? Jer kako ćemo se brinuti za starije, ako se ne brinemo za nerođene? Pa to nema smisla. Ne sagriješi bludno. Dakle, grijesi prije braka, nevjenčano živjeti s partnerom, vjenčan samo sudbeno. Zatim, pornografija, gledanje filmova, slika, samozadovoljavanje, homoseksualizam, razne te požude, bludnosti i tako dalje. Kad čovjek uđe u tu bludnost, u preljube, u ne znam nija, teško iz toga izlazi. Teško može izaći iz toga. Treba dobro se kajati, dobro posti, dobro moliti, da čovjek se oslobodi te tjelesne bludnosti. I onda, ako čovjek živi u tome, on se raspada. Nema ni mira, ni radosti, ni u životu sve stalo. Pa vi znate, kad mladi bračni parovi pa dođu se vjenčati, a oni prije toga već živjeli 2 godine skupa. I došli na vjenčanje kao žalosne vrbe. Nema radosti, nema sreće, pa zato što su oni već u braku živjeli toliko vremena. Bit danas nije u raskalašenosti, nego bit je u svladavanju, u kontroli sebe, u tom se moramo vježbati. Ne prepuštanju strastima, nego samo kontroli i služiti drugima. Kao biti kao Krist. Dakle, pobijediti sebe, biti gospodar sebe, biti gospodar svoga tijela. Dobro je, tu nam dobro pomaže post, postiti strogo, da možemo ukrotiti svoje tijelo. Ne ukradi, jesi li ukrao tuđe, ako si ukrao, trebaš to vratiti ukradeno. Ne možeš ukrasti, ispovijedi se, aj dobijem 3 Zdravomarije, idem kao da se ništa ni dogodilo. Onda ćeš opet ukrasti nakon mjesec dana. Dakle, ono što si, jesi koga prevario, povrijedio koga, to nije dovoljno samo ispovjediti, nego treba i nadoknaditi štetu. Jedan put sam vam pričao kako jedna gospođa ošamarila svoga muža,
otišla si ispovjediti, kaže njoj svećenik, ajde izmoli tri zdravomarije, pođu u mir i tebi oprošta. Međutim, nakon mjesec dana ona je opet ošamara svog muža. Obično muževi šamaraju žene, ovo je obrnuto. I drugi put, međutim, bio jedan drugi svećenik u ispovjedovnici tamo i on je nju malo pritisnuo. Je, gospođo, za pokoru trebate otići kleknut pred svoga muža i tražiti od njega oprost. To vam je za pokor. A, kaže ona, sramota me, pa kako ću. Ali ipak, ako ne možete, nema oproštenja vama. Ne možete dobiti odrištenje od gospodina. I ona je smogla snage, klekla kraj svoga muža, tražila od njega oprost i nikada više nije u životu ošamala. A samo da je dobila tri zdravomarije, pet očinaša, ona bi to stalno činila. Znači, ako si, kad si ispovjediš, Bog ti je oprostio, ali koliko možeš popraviti svoju štetu koju su nanio drugima? Prevario, ukrao, ranio, zlijedio. Na taj način to treba malo popravljati, tako da onda nećete ponavljati iste grijehe. Nećete. Ako se nekoga oklevetao, isto tako ogovarao. Kaže Papa Franjo da je ogovaranje, to je gori od korone. Kad ogovaraš drugoga, kad drugog klevećeš. To razara i župe, i zajednice, i obitelji, i tako dalje. Znači, ako si ukrao tuđe, neke tuđe članke iz knjiga, si nešto citirao, a nisi citirao, ne kaže da je to tvoje. Nemoj reći lažna svjedočanstva. Jesi lažno svjedočio možda? A znao se da je čovjek pravedan, ti si lažno svjedočio. Jesi li lagao? Postoje male laži, postoje velike laži. Male laži mi to činimo svakodnevno. Čovjek te neki na telefon zove, a ti ne bi se s njim htio sastati, pa kažeš, pa sutra nisam kod kuće, negdje sam na putu. A kod kuće ostaneš. Dakle, male laži. A velike laži, kad prešutiš istinu i kad lažno svjedočiš, a treba si govoriti istinu. Istinu treba uvijek govoriti. Zašto? Zato što istina oslobađa. Ne poželi tuđe stvari. Dakle, tu spada zavist. Postoji zavist na materijalna dobra, na duhovna dobra, na intelektualna dobra. Dakle, jesi li zavidan što drugi možda je uspješan u životu, što ima Božje darove, što je završio veliku školu, što je lijep, zgodan, što mu ljudi dolaze, ili ne znam, što čovjek uspijeva u životu. Vi znate da je Isus umro iz zavisti, što su ljudi bili zavidni, što je on bio uspješan, što ga je svijet slijedio, a oni su, umjesto da se obratili, oni su bili zavidni. Zato je to opasan grijeh. Ne poželi tuđeg ženidbenog druga. Dakle, miješati se u tuđe brakove, to je smrtni grijeh. Ili razarati veze između momka i djevojke, između mladića i djevojaka, da se ti miješaš, da se upuštaš u to. Zato je preljub teški grijeh, upravo zbog toga. Jer brak je isključiv. Muž, žena koji su vjenčani, to je isključivo. Tu se nitko ne smije miješati. Kako god nama bilo zaljubljivanje, pa ovo i ono, netkom se sviđa i tako dalje, ali to samo vodi u propast. Nama mora biti važnija duša naša nego tijelo. Jer duša je vječna, tijelo propadne. Koliko god čovjek ulagao puno u to tijelo, tijelo će jedan put se raspasti, a duša ostaje za uvijek. Imate grijeh oholosti, jesi li bio ohol? Ohol čovjek, on prezire drugi ljudi. Oholica ne vjeruje da Bog postoji. Zato je oholost majka svih svađa, svih ratova, i malih i velikih, jest oholost.
To je grijeh Adama i Eve, a prvih palih anđela. Žele biti kao Bog, neposlušni Bog. Zato ako si ohol, što trebaš činiti? Onda se vježba je u tome da budeš ponizan. A ponizan ne možeš biti ako ne postiš. Ako nisi ovisan o Bogu, ako se nisi predao Bogu. Škrtost, biti škrt prema Bogu, ne davati milostinju za crkvu. Da kad dođeš, kad daješ milostinju u crkvu, ti daješ to Bogu. I ako Bogu daješ, onda će Bog dati tebi stostruku. Međutim, evo, ljudi često daju milostinju, ali opet u životu nemaju. Ako imaš malo, podaj malo. Ako imaš puno, onda daj puno. Zašto nemaju? Zato kad dijele milostinju, kad daju, ne daju radosno. I zato nemaju. Onda ti Bog ne može uraditi. Kad daješ radosno milostinju, onda će ti Bog dati stostruko. Jer Bog nije škrt, Božja ruka nije prekratka, piše u Svetom pismu. Zato milostinju treba uvijek davati u crkvu. Zašto? Pa mi u župi imamo puno sirotinje. U svim župama ima puno sirotinje. Ljudi koji nemaju možda šta jest, treba im pomagati. Župnik treba pomagati. A kako će pomagati ako nema? Župnik nije primio, nije dobio. Zato treba davati da se može dijeliti sirotinje. Znači, kad daješ u crkvu, kad daješ sirotinju, ti onda daješ Bogu, a trebaš davati radosno. Tada će ti Gospodin to uzvratiti. Jer biti škrt, to je teški grijeh. Možda to nitko i ne ispovijeda. Klanjati se novcu. Oho, osta škrto, zavist, sam već spomenuo, bludnost, neumjerenost u jelu, u piću. Ako si neumjeren, onda trebaš na to malo pripaziti da budeš umjeren. Jer najveći post kad je čovjek umjeren, kad zna granicu, kad zna zaustaviti stat, ne može više tako. Neumjerenost u jelu i u piću, srditost, kaže čovjek, bio sam ljut, pa sam opsovao. Ne, opravo za psovku nema nikakvog opravdanja. Pa kakvi su to kršćani koji vrijeđaju Gospodina? To je, gledajte, kako su sveci živjeli, recimo sveti Augustin, sveti Franjo, Ignacije Lojolski, ima puno svetaca, oni su prije nego što su susreli Isusa, prije nego što su se obratili, oni su griješili i bludno. Augustin je imao vanbračno dijete, živjeli svjetovan život, zabavljali se, uživali pjesme, cajke, narodnjaci, ne znam, nija sve, zabave koje kakve. Međutim, kad su susreli Gospodina, gotovo je. On su s tim prekinuli. Pa nije sad bilo da je neki, da je sveti Franjo nakon svog obraćanja da on psovao ne, i da nije htio ići na misu. Pa to je nesvatljivo. Pa sveti su jedva čekali kad će sveta misa. Nakon svoga obraćanja, prije toga nije bilo tako. Iako su bili kršteni, primili sve sakramente. Nemoguće je bilo da sad čovjek koji je sveta se obratio, susreo Gospodina i on mjesec dana da je naput ne dolazi na sveti mis. Ili, ne znam, psuje ili proklinje nešto tamo, ide u bludnost u prelju. Pa to je ludost, to je nemoguće. A što se kod nas događa? Uvijek orlo što se tiče grijeha, uvijek isti grijesi se ponavljaju, svaki put, sve isto, pa mi se uopće nismo obratili. Pa sveci nisu tako činili. Što su, oni kad su se obratili, što su radili? Oni su se vježbali da Gospodin promijeni njihove loše navike, da ojača njihovu volju, njihovu vjeru, ufanje, ljubav. I one slabosti koje su bile, ako su bili recimo agresivni, imali su nekakav karakter tvrd, onda su oni vježbali da to izoštre, da budu blagi, da budu nježni, strpljivi. Oni su se u tome vježbali. Pa nije sad bilo na jedan put da oni, koji više nisu htjeli u crkvu i psovali i svađali se, nisu mogli opraštati drugima ili bili, ne znam, zbog zemlje se s nekim zavadili. Ma, to je nesvatljivo. Gledajte sada,
I ako mi sad to činimo, uvijek ponavljamo jedne te iste grijehe, cijeli život tako, nismo pobjedili sebe, svoje zle sklonosti, nismo radili na sebi i onda kad umremo, mi to moramo odraditi u čistilištu. Svačate? Ako nismo na zemlji to pobjedili, te slabosti, izborili se, onda moramo proći kroz čistilište. Jer ne možemo s tim navikama, s takvim stvarima, ne možemo doći u nebo, u Božje kraljevstvo. Ne. Iako smo se pokajali, ispovjedili se, ali opet moramo u čistilište. Zato što to nismo na zemlji pročistili. Da, te slabost. Evo ja sam vam pričao jedan primjer jednog čovjeka, pijanca, koji se napio i legao je tamo na cestu, naput, kamion naišao, pregazio. Umro, stradao. Pa ne možemo sada reći čovjeku, vidiš, njega je Bog sad, on je u raj otišao. Pa to je ludost. Kako će doći u raj? Daj Bože da je došao u čistilište. Zato su sveti sakramenti, sveto pismo, molitve, Gospa naša, ispovijed, da pobjedimo te stvari, da živimo svetim životom. Kad izdahnemo, da dođemo u nebo, u Božje kraljevstvo, da ne moramo sad stotne godine provesti u čistilištu. A kaže sveta Faustina Kowalska, kaže, radije ću trpjeti 1000 godina ovdje na zemlji, najteže muke i bolesti, samo da ne bi jedan dan provela u čistilištu. Da, u čistilištu isto patnja, muka. Zato u čistilište odlaze one duše koje su bile mlake, koje su bile površne, koje su vrlo šturo ljubile Boga, ljubile bližnjega, malo gledali su više sebe, dobro, misa je bila, ispovijedali su se, ali to je bilo sve osrednje, napola. I tu nam pomažu sakramenti i postovi i molitve i zato mi, zato trebamo živjeti. Jer ne možeš biti isti sad kad imaš 20 godina i 50 godina. Pa mora se nešto promijeniti u životu. Ne možeš uvijek jedno te isto ponavljati. To su onda znakovi da nismo sveti. Negdje gdje, jer đavao zna gdje smo mi slagi. I on nas tu zaskoči. Ako piješ, on će te preko alkohola. Ako voliš žene, onda će te preko toga. Ako voliš novac, onda će te tu zaskočiti. Ako voliš ogovarati, onda će preko toga. Ako si ohol, ako psuješ, onda će natruti. Zato te pukotne, te rupe treba začepiti. Da ne bi propao. Vi znate u vojsci, u ratu, kad vojska iskopa rovove, trašeje, ako nisu dobro utvrđeni trašeji, onda neprijatelj uskoči i pobije sve vojnike tamo. Tako je u našem životu. Mi moramo znati gdje smo mi slabi. Inače, neprijatelj će nas tu napasti. Pa će nas zavesti. Postoji ljenost. Biti ljen. Ne dolaziti u crkvu, ne moliti se Bogu, ne čitati sveto pismo. I fizički ljen. Kažu, kad je čovjeku dosadno, on najviše grijeha počinje kad mu je dosadno. Kad nema šta raditi, dolazi puno grijeha. Evo to su samo neki grijesi koji sam nabrojio. Grijeh postoji, jer zato je Isus došao da nas oslobodi od grijeha i on nas oslobađa u sakramentu ispovijedi, sakramentu pomirenja. Taj sakrament je danas u velikoj krizi. Zašto? Pa zato očito danas nema grijeha, sve je dozvoljeno. Nema grijeha, zašto bi se ispovijedao? Ako nema grijeha, onda nam ne treba ni spasiti. A kaže apostol Pavao, dok smo mi bili grešnici, Krist, Isus je za nas umro. Zato ako želite doživjeti radost Božića, imati mir u srcu, onda se morate obračunati sa svojim grijesima. Ono što možda nikad niste rekao, sad reci, pa što košta da košta. I to kad se ispovidaš, najprije ideš od najtežih grijeha, pa onda prema lakše. Znači, grijeh nas veže, grijeh je uzrok mnogih bolesti, mnogih zala, mnogih psihički, mentalnih poteškoća. Grijeh donosi čovjeku žalost,
je skobu, ne može spavati, ne može učiti, ne može se koncentrirati na ono što radi, ne može položiti ispit. Danas obično ljudi koji su pali u depresiju zbog grijeha, onda oni idu kod psihijatra. Ne idu na ispovijed. A rješenje za grijeh je sakrament ispovijedi i pomirenja. Ovaj sakrament je u krizi, zato kad uđete u neku veliku neku crkvu, katedralu, imate tamo 10 ispovjedonica, nema ni svećenika, ni se netko ispovijedi. Potom se vidi da je taj sakrament u krizi. Znači, što sad, koja je poruka? Bog mi želi oprostiti. Bog mi želi oprostiti. Bog trči da mi oprosti. Sjećate se onoga rasipnog sina koji je došao, koji je spiskao pola imanja očevu, koji se vraćao, sav je bio u nekakvim dronjcima, nije se kupao, nije se šišao, smrdio je, a otac mu je poletio u susret, izgledio ga i izljubio ga. To je. Otac nije dao niti da mu se ispriča njegov sin, nego rekao: sine, dođi k meni u naruč. Ja ću tebi dati novo odijelo, nove sandale, zaklaćemo tele ugojeno da se proslavimo. Napravit ćemo gozbu. Jer sin moj ovaj bijaše mrtav i oživje, bijaše izgubljen i nađe se. Evo, to je slika grijeha, čovjeka grešnika koji se pokajao, koji se vraća. A otac, to je Bog otac, koji grli pokajnika. Bog se, kaže papa Franjo, Bog se nikad ne umara praštanjem. A mi se umaramo praštanjem. Bog uprašta uvijek. Zato u ispovijedi je važno, ako nekom niste možda oprostili, učinite to. Jer postoje ljudi koji su cijeli život nesretni. Znate zašto? Jer nisu oprostili. A bez opraštanja nema ozdravljenja, nema radosti. Cijeli život su nesretni samo zato što se netko je povrijedio, ljute se na susjeda, na brata. I tako žive u grču, žive u nekakvoj napetosti. Kad umreš, više nećeš moći oprostiti nikome. To treba učiniti sada. Oprosti i zaboravi. Prepusti nek Bog sudi. Pa nismo mi suci. Jer ako praštate, onda ste pravi kršćani, onda ste katolici. Ako ne praštate, onda niste, onda ste kršćani pogani. Imate danas kršćani koji žive kao pogani. Primili sve sakramente, ali su bez Boga žive, bez crkve, bez vjere. To su kršćani pogani. I zato i dolaze ovakve stvari i nevolje i kušnje kao što je koronavirus. Vi se sjećate kad je bio prvi val epidemije koronavirusa i onda je ljeti prestalo. Nema ni u Hrvatskoj, ni u Bosni, ni u Sloveniji. Zaustavio se taj koronavirus. I sada ljudi umjesto da su hrli u crkve da Boga slavi, da zahvaljuju Bogu što je Bog zaustavio tu. Ne, crkve su bile poluprazne, a plaže, koncertne dvorane, restorani, kafići, to je sve bilo puno. A crkve su bile prazne. I što se dalje dogodilo? Došao je drugi val. Još gori, još opasniji. Jer nismo dovoljno Bogu zahvaljivali, kajali se, nismo se dovoljno okrenuli Gospodinu i slavili ga, što nas je oslobodio. I zato takve stvari mogu se događati i ponavljati. Ali, braći i sestre, grijeh, živjeti u grijehu, to je puno opasnije nego korona. Puno. Korona ubija naše tijelo. I za koronu još uvijek nije pronađen lijek. A grijeh ubija našu dušu. Za dušu imamo lijek, to besplatan lijek. A to je sakrament ispovijed. To je sakrament ozdravljenja, sakrament pomirenja s Bogom. Lijekove moramo plaćati za naše tijelo, a za našu dušu ne treba plaćati.
besplatno. Isus je platio cijenu za naše oslobođenje, ozdravljenje, kad je umro, kada je uskrsnuo od mrtvih. On je umro za naše grijehe, da mi ne umremo u svojim grijesima. Rekao sam da grijeh donosi i depresiju, i tjeskobu, i žalost, i suhoću. I sad, ako čovjek ustraje u grijehu, njegovo srce postane tvrdo. Čovjek može past slabije. Trebaš odmah ići ispovijedati, a ne istražiti psihijatra, psihologa, jer Isus je stvorio psihologa. Prije drugog Vatikanskog koncila nije bilo psihijatrije, nije bilo psihologa. Ma kako je? Kad su ljudi bili u depresiji, oni su išli ispovijedati. Kajali su i tako su ozdravili. Kaže jedan psiholog Carl Gustav Jung, u svom, dok je istraživao, on je bio protestant, kaže da je puno više psihičkih bolesnika kod protestanata nego kod katolika. Zašto? Zato što protestanti nemaju ispovijed. Nemaju sakramente ispovijed. A da ne govorim samo ljudima koji su drugi svjetonazora, religija i tako dalje, koji isto tako nemaju ispovijed. Koliko su oni u većim problemima, u većim nevoljama, jer nemaju gdje primiti oproštenje grijeha. Braći i sestre, mi često nismo svjesni kolika je milost, što to znači biti katolik. Koliko trebamo Bogu zahvaljivati što smo katolici. Mi to uzmamo zdravo za gotovo. Međutim, ljudi kad se obrate sa židovstva, islama, oni puno više cijene što znači biti katolik nego mi koji smo rođeni tako, kršteni od početka. Znači, nakon ispovjedi povjeruj da ti je Bog oprostio grijehe, oprosti sebi također, oprosti drugima, popravi štetu, napiši poruku čovjeku koga si možda slagao, govarao, prevario, traži oprost, napiši mu pismo, nazovi ga. I to će donijeti ozdravljenje i jednom i drugome. Doneće mir. Znači, nakon ispovjedi povjeruj i donesi odluku da nećeš više griješiti, da ćeš se boriti protiv grijeha, da ćeš izbjegavati grešnu prigodu za grijeh. Što znači grešna prigoda? Evo, na primjer, imate dvoja vrata na ulazu i sad pred jednim vratima leži zmija, a druga su vrata slobodna. A kaže čovjek, ja ću preko zmije preskočiti, možda me neće ugristi. A zašto bi išao preko nje kada imaš tamo ulaz slobodna vrata? Znači, treba izbjegavati grešnu prigodu za grijeh, izbjeći. A mi možemo sagriješiti mišlju, u mislima, mišlju, riječju, djelom, djelima i možemo propustiti. Da smo propustili pomoći dobro drugima, siromasima. Ne znam, propustili smo nešto učiniti za Gospodina, nismo, zanemarili smo to. To je grijeh propusta. Nismo opomenuli ljude koji su u grijehu. Gledali smo ljudski obzir, što će reći svijet. Pa evo, vjerujem da bez te spoznaje grijeha, da mi ne možemo nikako se ni pročistiti. Mora doći vrijeme kad će se naša savjest tako pročistiti i ispitati, da postanemo svjesni što grijeh čini u čovjeku, koja je težina grijeha. Ali neozbiljno je, na primjer, od vjernika koji živi, kaže, za Bož se ispovidi i sad do Uskrsa on živi u teškom grijehu. Pa opet kad dođe Uskrs, pa se ispovida, pa se pričesti, pa ono, pa to je sve nakaradno. To su kršćani na baterije, rekao bih, i to je neozbiljno. Zamislite, braći i sestre, pa Bog te može pozvati danas, može poslati anđela po tvoju dušu. I zamisli doći pred Boga u teškom smrtnom grijehu. Pa kako možeš biti na spavanju u grijehu? Bio jedan svećenik, živio u samostanu, koji se svaku večer prije spavanja ispovijedao. Svaku večer imao puno svećenika, 10 u samostanu, 15, i on se svaku večer prije spavanja kaže, on, Isus je rekao, bdijte, jer ne znate ni dana, ni časa kada dolazi sin čovječi. Da bi bio uvijek u Božjoj milosti, on se
uvijek pomirio se s Bogom, jer je bio jako osjetljiv na grijeh. Želio biti pripravan. Pa koliko puta ste čuli, kaže čovjek, pa mi s njime jeli, pili, razgovarali, jučer smo sjedli, pili kavu, pivo, otišao, kaže čovjek, kući i umro. Pa jeste čuli to koliko puta? A to se može dogoditi i nama. Jesmo li spremni? Hoćete li biti trijezni, biti u milosti Božoj? Možeš prokockati cijelu vječnost ako tako umreš nespreman u grijehu. Zato borite se protiv grijeha. Oduprite se grijehu. Do krvi se niste još oduprili grijehu. Jer od njega dolazi iz bolesti i paralize i siromaštvo i tako dalje. To je naš najveće, naš neprijatelj. Đavao nas želi navesti na grijeh. I demone, zli duhov. Ali imamo lijek za grijeh, to je Isus Krist, to je sakramenat ozdravljenja, gdje nas Gospodin čeka da nam oprosti, da nam dane svoj mir, da nas zagrli, da nas opere u svojoj predragocenoj krvi. Pa evo sad još malo će doći svećenici, kad ispovide svoje grijehe. Ne mora sad opisivati svoje grijehe. Ljudi opterećuju često svećenike jer pričaju o svojim problemima, o svojoj djeci, o ispovijedi, pa ovo, ono. To ne treba. Ispovijed nije razgovor sa svećenikom. Ne. Ti optužuješ svoje grijehe. To sam sagriješio. To kajem se, mrzim grijeh, gade mi se moji grijesi. Isuse, oprosti mi, kajem se, budi mi milostiv, milosrdan, tako dalje. Dakle, ne treba ništa ići u nekakve detalje, ali treba reći konkretno. Ne možeš kazati griješio sam bludno. To je općeniti pojam. Moraš reći kako misliš bludno. Sama, sa sobom, s drugima, s ovim, s onim, koliko puta, to treba spomenuti. Je li to neki čovjek, uglednik, oženjen čovjek, svećenik, ne znam bilo tko, moraš tako reći. Ne samo apstraktno, to sam napravio. A zato nemojte zaboraviti, popraviti štetu nakon ispovijedi, jer braće i sestre i vi koji nas slušate na online, često su naše ispovijedi, kad se ispovijedamo, samo gubljenje vremena. Zašto? Pa zato što nakon ispovijedi nismo se promijenili i nismo popravili štetu koju smo učinili drugim ljudima, koji smo povrijedili. I to treba napraviti. To se čini poslije ispovijedi. Kad dođete kući, kad se malo sjednete za svoj stol i u svoju sobu, u tišini, malo to analizirate.